Je li to razina koja bi trebala biti prihvatljiva nakon prijašnje prakse Haškog suda? Pa mislim da sad previše trošimo riječi na ono što je učinio Haški sud. To je pogreška i ja bi se više volio koncentrirati u stvari na hrvatsku vanjsku politiku. Jer i to slažete je, se to s kolegom je... iz stranke Naivnost? Apsolutno, slažem se sa kolegom Plenkovićem u većini stvari, ali podsjetio bih na još jednu stvar koju ne bih mogao nazvati samo naivnošću. Radi se o nečem što je vrlo opasno. Dogodilo se to u veljači 2014. godine prilikom posjeta ministrice vanjskih poslova Beogradu. Ona tada kaže, današnja vodstva u Hrvatskoj i Srbiji nisu odgovorna za ono što se događalo 90. godina. Sam Šešelj naziva Nikolića i Vučića svojim karcinomima. To su ljudi i zato je, ne samo zbog Šešelja kao takvog, kad gospodin Vukov Colić govori o 40.000 ljudi 2006. Tada na vlasti u Srbiji nisu bili sljednici Vojislava Šešelja. Dakle, nije opasan on kao on. Opasna je ideologija i politika od koje se ove vlasti u Srbiji, one se njene odriču. Dakle, oni se ili boje to javno reći zbog toga što očito jako puno ljudi u Srbiji još uvijek drži do te ideje, ili oni sami duboko u te stvari vjeruju. Za Hrvatsku, kao susjednu zemlju, iako smo mi članica Europske unije i NATO, imamo potpuno druge mehanizme zaštite, u našem susjedstvu takvo što jest neprihvatljivo i o tome treba javno govoriti. I zato je iznimno važno da sve hrvatske institucije o tome jedinstveno govore i to oštro osude.